je li još uvijek avionom? A nakon onog što sam pao za avionom, ako to je sto posto to na to... Ajde, to je ta priča, to nije baš tako medijski poznato. Što je bilo sa avionom? Bilo je puno puta. Bilo je puno puta, pisalo onda i često puta su sad ispominjali. Pa bilo ono, upravo što sam rekao ovo. Kada Hajduk je Hajduki došao po mene sa Juricom Jerkovićom pokojnim, došao u Prištini po mene, mi smo onda leteli iz Prištine za Split. I bi onda taj dan treba biti doček kad dolazi igrač što sam treba doći. Međutim, na pola puta negdje tamo mi smo se zbog loše vrijeme, ne vrijeme, kiša oluja mislim, u kratku ću reći, bilo je jako ružno. I pilot e, koji je današnji heroj Hrvatskog, znači nakon toga što on je bio i u ratu i sve kas nakon toga, Matko Raus, koji je on, on zahvaljujući njemu, mi smo ovaj, ja sam sad još Mogu pričati o tome. Inače, mi smo pali onda nekom tamo u livadu, nismo imali nikakav prolaz, znači oblaci, kiša, nije bilo nikakve linija da onda zove da vidi, pošto nema radara. Avion je bio, uh, avion je bio ovaj, uh, s jednim motorom i on sve šta vidi on sam. Wow. I to je, od kako smo došli u jedno loše vrijeme, onda on je, mora je prisilno sletiti u nekom tamo nepoznatom polju, ne znam kako bih rekao, to je... E, I onda kad smo dole pali, onda smo tamo se prevrnili i ovaj avion se okrene na, na leđa, ajmo reći. Ali, hvala Bogu, bio je tu znači, Jurica, bio sam ja, bio je moj ujak koji je bio sa mnom i pilot. Nas I to še je prošlo ok. I i pa. hala, neke ozljede, ali ništa bez neke loma i to. Ali, no. zahvalit ću pilotu. I, i jel li imaš trauma onda od letenja? Pa nakon toga ja sam letio već e, Puno, puno puta. Pogotovo kad sam bio u Francu, onda svaki, svaki drugi tjedan letiš. Tako dakle, da, sad mi je strah. Sad. Pošto što više letiš, onda više ti je strah. Ja bih radio više sa autom.